Niha, idemo! Gdje ćemo? Pa idemo! Dobro, idemo. A gdje ćemo? Idemo! Ovo je potpuno poludio. Idemo, Niha! Idemo stvarno. Samo idemo na prilog dok shvatimo šta se sa ovim dešava. Nalazimo se u Blagaju, u ekocentru i meni se danas ovdje jako sviđa, volim prirodu, volim razgledavati životinje. Dopao mi se magarac, svidio mi se magarac jer je on ovako ima nježnu kožu i ima velike slatke oči. Ovdje imam priliku saznati mnogo više o bjeloglavnim supovima. Iz početka smo imali jednu super prezentaciju, više smo upoznali o bjeloglavnim supovima i magarcima. Pa mislim da ovo treba biti malo češće. Pa u školi radimo klasično, radimo svaki dan nešto novo, a ovo je drugačije, skroz zanimljivije. I družimo se sa drugim učenicima, upoznajemo nove dječake i djevojčice. Mislim da bi se ovo češće trebalo događati jer je puno zanimljivije i super je skroz. Mi radimo edukacioni program već od 2007. godine. Međutim, prošle godine smo napravili jedan prijedlog projekta prema Američkoj ambasadi, odjela za kulturu, gdje smo izložili jednu ideju koja se zove edukacioni program vezano za zaštitu okoliš 2011-12, ali s ciljem povezivanja djece, iako to ja ne volim reći istočni zapadni Mostar, povezivanje. Fora je hrvatski nastavni plan i bošnjački nastavni plan i program, da djeca dolaze, 20 djece iz jedne škole, 20 djece iz druge škole, sjedaju u isti autobus i dolaze u ekocentar Blagaj. Puno je lijepog danas u ovom druženju. Prije svega je to lijepo druženje, dvije škole se druže. Drugo što je vrijedno, družimo se na otvorenom, to je škola koja je posebno vrijedna. Treće što se na ovaj način djeca upoznaju sa životinjama koje inače možda nisu ni vidjeli, što razvijaju ekološku svijest, što na terenu vide ono što će cijeli život ponijeti sa sobom. Projekt pod nazivom Edukacijni program Novog vala Blagaj finansira Američka ambasada, a implementira Novi val. Mi znači danas ovdje imamo djecu iz dvije škole, to jest Petar Bakula i 6. osnovna, jer su zamišljene radionice da učestvuju dvije škole na radionici, gdje djeca znači, slušaju prezentaciju o bjeloglavom supu, nakon toga obilaze bjeloglave supove i gledaju magarce, poslije toga se vraćaju na prostor gdje se održava aktivnost crtanja i pisanja. Historija je povijest ili istorija. Geografija je zemljopis, a matematika je, nećete vjerovati, potpuno drugačije. Matematika. 54 škole sa epitetom dvije škole pod istim krovom. Zavadi pa vladaj u svom najčistijem obliku u školskim klupama. Ako nije htjela država, ako nije mogao nevladin sektor ili možda i on nije htio, možda magarac, sup i priroda urade svoje.
Radoznalost je nepokornost u svom najčistijem obliku. Pa mislim da je dobro što je zamišljeno da dvije škole budu na radionici iz razloga jer u Mostaru imamo dva plana i programa, to je bošnjački i hrvatski plan i program gdje djeca se slabo druže školama sa drugim školama, tako da mi im pružamo priliku da steknu nova prijateljstva, da mogu razmijeniti neka iskustva što tiče njihovog privatnog života ili njihove škole, kakav oni program imaju, kakvu nastavu imaju i kako se druže. Po mene lično to nije bitno i mislim da ne bismo, da ne bi to trebao biti cilj, da djeca sa različitih planova i programa se druže, nego da uzmemo djecu kao ličnosti, kao njihove potrebe, kao njihove želje i da se time vodimo i da ih tako udružujemo. Važno je da se djeca druže na bilo koji način, a osobito je lijepo što to rade ekoprojekti. Ovo nije prvi put da se mi družimo na ovom mjestu i nama je uvijek drago i radosni smo kad dolazimo u Blagaj i dovodimo uvijek nove grupe učenika da se međusobno upoznaju. Oni su znali razmijeniti telefonske brojeve i među njima se rađaju simpatije i u svakom slučaju to su mlade snage koje sa sobom nose lijepe uspomene. Treba da zaborave nešto ružno ako je bilo i da međusobno zajedno razvijaju nešto lijepo, pozitivno. Iako ja to ne volim reći i volim se ograditi, ali nažalost Mostar je podijeljen grad. I to je evidentno. I mi stvarno želimo da radimo i sa jednim i sa drugim školama. I kada smo mi krenuli ovaj projekat sa Američkom ambasadom, uvidjeli smo da je većina škola zainteresovana za ovaj rad. I rezultati koje mi imamo su fantastični. Vi ste jutros vidjeli kako mi djecu miješamo, kako se djeca ne bune, kako djeca zajedno idu jašu magarce, ulaze u kafes, zajedno putuju u autobusu. Mislim da u ovom gradu Mostaru, treba raditi što više na spajanju mladih ljudi i na širenju kulture, ali i u istom momentu i na zaštiti okoliša. Magare, sup i tornjak doli. Dobro, magarac, lešinar i pas. A čiji su stvarno oni? Oni su naši, a mi svoji. Borimo se za opstanak njih kao ugroženih vrsta, ali i nas, normalnih, ništa manje ugroženih. Kako bi bilo lijepo da Doli, koja je tornjak, koji je treniran da nanjuši strah i izliječi ga, mogla da nanjuši strah društva i što je bitnije, izliječi ga. Smatram da bi nadležne institucije trebale više povesti računa o nastavi u prirodi i o časovima u prirodi, jer kroz aktivnosti djeca puno brže usvajaju i kroz igru puno lakše nauče. Djeca do nekih 12-15 godina su jedne čiste duše koje uopšte nemaju tih nekih predrasuda. A koliko vi inicirate neke stvari, oni moraju imati svoje predrasude. I kroz naš centar je do sad prošlo 7 do 8 hiljada djece. Znate, i vi nakon određenog perioda možete vidjeti da ta djeca apsolutno nemaju predrasude i da oni sutra moraju živjeti zajedno. Oni će se možda za 2 godine sjetiti kako je ovo bilo lijepo, jer sad je to kratko vrijeme. Ovo je kao kratko zaista da bi oni shvatili koliko je to duboko i koliko je to lijepo. Sjetit će se oni da su ovo zaista bili lijepi dani, lijepa druženja, lijepi trenuci provedeni zajedno. Ljudi u Bosni i Hercegovini su uvijek živjeli zajedno, bili su jedni pored drugih, družili su se zajedno, druže se i dan danas zajedno, samo trebaju određene političke partije i političari pustiti tu djecu da žive jedni pored drugih i žive zajedno. I to je ono što je meni vrlo bitno naglasiti i samo na taj način Bosna i Hercegovina može ići naprijed. Jer što smo različitiji, to smo sigurno bogatiji. Dniha 56, 57,
Nije 57, nego 46. Nije 57. Da je 46. 57. Ajmo sad sve iz početka. Hajde, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Došli smo do kraja i ovo sedmične 93. po redu emisije Hajdu Park. Vi nas ponovo gledajte u našem 94. izdanju i pišite nam na e-mail adresu hop@fkr.edu.ba. Hoće li se ovo ispisati dole na ekranu? Do gledanja. 15, 16, a vidi ga ispisalo se.